Pobjeda rukometaša Osijeka protiv Maksimir Pastele u derbiju 14. kola u gostima samo je potvrda kvalitete bijelo-plavih koji su zasigurno najbolja ekipa u ligi i koji bi trebali izboriti izravni plasman u Premier ligu, odnosno osvojiti prvo mjesto na kraju sezone kojeg sada i drže. Osjećani su svladali trećeplasirani sastav lige i kandidata za vrh na njegovom terenu sa 27-23 u utakmici u kojoj su od početka dominirali i imali vodstvo. Igrači trenera Daga Kovačevića su stalno držali razliku od 2-3 gola prednosti s kojom se i otišlo na odmor, a u nastavku susreta samo su povećali razliku koja je bila i 7 golova viška. Niti jednog trenutka nije padao ritam i tempo igre Osjećana koji su pokazali kako imaju i širinu na klupi i podjednake zamjene na svim pozicijama. Najbolji igrači bili su najiskusniji Marin Jurić te povratnik Josip Repušić sa 6 golova, po 4 su zabili Matej Zrno i Matej Radović. Nakon 14. kola Osjećani vode na ljestvici prve lige skupine Sjever sa 24 boda, iza njih je Požega s bodom manje, te Maksimir Pastela i KTC sa 4 boda manje. Sljedeću utakmicu Osijek je na Zrinjevcu domaćin ekipi Vidovca iz donjeg dijela ljestvice i tu se očekuje nova uvjerljiva pobjeda rukometaša Zdrave.